s tradicijom. Iz srca Hercegovine. Čarolija okusa. Podrumi Andrija. U vikend izdanju emisije Crno i bijelo između ostalog gledajte. Radnici Livnice Čelika Tuzla, odnosno Bosnija Valvesa, još uvijek štrajkuju glađu. Produžuje se rok za izradu prostornih planova općinama u Tuzlanskom kantonu. Penzije neće biti smanjene. Usvojen program rasporeda sredstava s ciljem obezbjeđenja zdravstvenog osiguranja radnicima. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Robot, 100% domaći tržni centar. Kupovinom u robotu vi doprinosite razvoju domaće privrede. Vaš novac ostaje u BiH. Doprinosite zaposlenju novih mladih ljudi, boljem obrazovanju, većoj plati, većoj penziji. Sve ovo zavisi isključivo od vas. Donesi pravu odluku. Štedi kupovinom u robotu. Dobro vam večer, poštovani gledatelji. Dobrodošli u vikend izdanje informativne emisije Crno i bijelo. Donosimo pregled događaja koji su obilježili ovu sedmicu i dan za nama. Vasvija Vidović, braniteljica Fahrudina Radončića, potvrdila je da je danas uložena žalba Apelacionom vijeću suda Bosne i Hercegovine na određivanje pritvora njenom klijentu kojeg brani zajedno s advokatom Draganom Barbarićem. Vidović očekuje da će odluka o žalbi biti donesena u narednih nekoliko dana. Sud Bosne i Hercegovine 28. januara odredio mjesec dana pritvora Radončiću, kojeg tužilaštvo Bosne i Hercegovine tereti za udruživanje radi činjenja krivičnih djela, ometanje rada pravosuđa, te davanje nagrade ili drugog oblika koristi za trgovinu utjecajem. U obrazloženju odluke suda Bosne i Hercegovine navedeno je da je Radončić određen pritvor zbog postojanja opasnosti da bi boravkom na slobodi mogao uticati na svjedoke, ometati istragu, prikrivati dokaze ili počiniti novo krivično djelo. Vlada Tuzlanskog kantona je razmatrala informaciju o financijskoj konsolidaciji privrednog društva Rudnik Soli Tuzla. Usvojen je i program rasporeda sredstava sa potrošačke jedinice, intervencije privrednim društvima i javnim preduzećima, odakle će u ovoj godini biti obezbjeđeno zdravstveno osiguranje radnicima koji su u nadležnosti Ministarstva industrije, energetike i rudarstva Tuzlanskog kantona. Od sredstava na potrošačkoj jedinici, intervencije javnim preduzećima i privrednim društvima za 2016. godinu namjera je nastaviti praksu uplate zdravstvenog osiguranja radnicima privrednih društava koji su u nadležnosti Ministarstva industrije, energetike i rudarstva. Ova potrošačka jedinica za 2016. godinu povećana je za 200.000 konvertibilnih maraka u odnosu na prethodnu, a u ovoj godini radnicima fabrike namještaja Konju Živinica i Doboj Revom Dobošnica osigurat će se zdravstveno osiguranje. Na ovoj poziciji predviđena su sredstva i za penzionisanje radnika. Ukoliko ne budu usvojene izmjene i dopune zakona o uvezivanju radnog staža, sa ove pozicije nastavit će se uvezivati radni staž radnicima za koje je nadležno ovo ministarstvo. Treba također naglasiti da je na ovoj poziciji i 42.000 maraka koje su predviđene za sporazum o uvezivanju radnog staža fabrike obuće AIDA, znači onaj sporazum koji smo potpisali i ovu godinu smo planirali sredstva da završimo projekat koji je već i potpisan i namjera je znači u 3 godine da se uveže radni staž svim radnicima fabrike obuće AIDA. Mićanović navodi da je na pomenutoj potrošačkoj jedinici dodana i nova tačka u okviru koje su predviđeni kapitalni transfer u iznosu od 300.000 konvertibilnih maraka. Riječ je o nepovratnim sredstvima koja bi trebala pomoći poduzetnicima u Tuzlanskom kantonu da povećaju zaposlenost i produktivnost, ali i da kupe osnovna sredstva za rad. Vlada Tuzlanskog kantona usvojila je danas i informaciju o finansijskoj konsolidaciji privrednog društva Rudnik Soli Tuzla. Moramo kazati također da je Rudnik Soli jedini privredni subjekt u kojem finansijska konsolidacija daje određene rezultate, što se može vidjeti i na poslovanju za 2015. godinu za Rudnika Soli. Možemo također kazati da je Rudnik Soli uspio da potpiše sporazume sa zdravstvenim osiguranjem Tuzlanskog kantona i zdravstvenim osiguranjem federalnog
a koji je na federalnom nivou. Mićanović napominje da je na sastanku s premijerom Federacije Bosne i Hercegovine Fadilom Novalićem i resornim ministrom u federalnoj vladi nedavno razgovarano o sporazumu u vezi s dugom za električnu energiju rudnika Soli Tuzla, te je istaknuto da postoje naznake da će se u što kraćem roku i ovaj problem riješiti i da će rudnik Soli jednokratno izmiriti glavnicu duga, a da će mu se otpisati kamate koje su nastale po osnovu duga. Štrajk glađu izgleda da je postao jedina metoda kojom obespravljeni radnici u našoj zemlji u posljednje vrijeme pokušavaju natjerati vlast na brže djelovanje. Još jedan primjer hvatanja za slamku spasa ona je radnika Livnice i Čelika Tuzla, tačnije Bosnija Valvesa, koji i danas štrajkuju glađu. U ponedjeljak bi se trebao održati sastanak u prostorijama federalne vlade gdje će se razmatrati poduzimanje mjera za rješavanje problema ovih radnika. Od 40 radnika koliko ih se danas okupilo u krugu Livnice Čelika Tuzla, njih 17 stupilo je danas u štrajk glađu. Okupili su se u krugu fabrike odlučni da ne odustanu dok ne postignu cilj. Nismo se mi odlučili, mi smo natjerani na ovo. Nije nikome lijepo, ni pred vama stojati ovdje pred kamerama, nije nama drago ovo, vjerujte. Voli mi sad sjediti kod svojih kuća, ali smo jednostavno prisiljeni na ovo zbog nebrige, nemara i nerada aktualnih vlasti Tuzlanskog kantona. Radnici kažu da se osjećaju poniženo i da im je dosta ignorisanja vlasti. Znaju da je ovo radikalan potez, ali kažu da nemaju drugog izbora jer i onako životare. Ne zahtijevaju ni neisplaćene plaće kojih je na desetine, ni pokretanje proizvodnje za koju već odavno znaju da je nemoguća, a ne traže više ni nova obećanja jer znaju da su isprazna. Da nam se izda rješenje o našem statusu, zbog čega ja ne radim? Zbog čega sam ja kod kuće? Jednostavno, samo da se ispoštuje zakon, ništa drugo. Samo nek se postupi po zakonu. Da mi se da rješenje da ja kod kuće sjedim zbog toga i toga. Štrajk glađu je proizašao od prethodnih dopisa s naša dva zahtjeva da se ispune, na koje nam ništa nije urađeno i evo do čeg je sada došlo. Prvi zahtjev radnika je da svaki ponaosob dobije rješenje o trenutnom pravnom statusu, kako radnika tako i radnih knjižica, a drugi da im se isplati jedan lični dohodak. O svojim nakanama i zahtjevima obavijestili su danas i resornog ministra i samog premijera. Teško mi je da pričamo o tome, vjerujte. Za cijelo vrijeme o nama maltene niko ne vodi računa nikako. Nismo imali toliko strpljenja da smo čekali da su riješili AIDU, da su riješili TTU, koliko su riješili to sad. Sa svojim radnim stažom 34 godine kalendarske plus beneficije iz rata i sve, ja sam maltene u penziji. Zbog svojih osjećaja sam i krenuo. Zbog jednog osjećaja poniženosti, maksimalne poniženosti, a osjećam se isto koji u maju mjesecu 1992. godine. A i ovo, nećemo odustati. Idemo do kraja, pa neko će preživjeti. Očekujemo od vlade da vlada nešto pokrene, da uradi. Njihove priče, čekajte april, čekajte mart, pa će onda biti čekajte septembar i tako stalno odugovlače. Zbog čega to oni odugovlače, to oni znaju, ja u to ne ulazim, ali ovo više ne može se izdržati. Imam porodicu, žena je na birovu, ja sam, evo vidite, primanja nikakvih nema. Život, kako živim, sam se sebi divim, kako i preživljavam. Ja. Resorni ministar Srđan Mićanović kazao nam je kako su u toku pripreme za prenošenje ovlasti na predsjednika nadzornog odbora Livnice kao 100%-nog vlasnika Bosnija Valvesa, kada je u pitanju ovjeravanje pojedine dokumentacije i zdravstvenih knjižica radnika, ali da je od stečajnog upravnika Livnice dobio obećanje da će uskoro biti pokrenut stečajni postupak i u Bosnija Valvesu. To je jedini način da se radnicima riješi radno-pravni status kako bi bili prijavljeni na biro, a 6 radnika koji ispunjavaju uslove otišlo u zasluženu penziju. Poslanici u Skupštini Tuzlanskog kantona usvojili su zakon o izmjenama zakona o prostornom uređenju i građenju, prema kojim je rok za izradu prostornih planova općinama u Tuzlanskom kantonu produžen do 31.12.2016. godine. Podsjećamo, prvi rok je bio do 31.12.2015. a vlada Tuzlanskog kantona je početkom godine predložila produženje ovog roka.
Nešto više od 4 sata trebala su poslanicima Skupštine Tuzlanskog kantona da usvoje dnevni red, nakon čega je uslijedilo hitno usvajanje izmjena zakona o prostornom uređenju i građenju Tuzlanskog kantona. Naime, vlada Tuzlanskog kantona na prvoj sjednici održanoj u januaru utvrdila je prijedlog izmjena pomenutog zakona iz razloga što je 31.12.2015. godine istekao rok do kojeg su općine trebale donijeti svoje prostorne planove, nakon čega je onemogućeno izdavanje rješenja o urbanističkoj saglasnosti i odobrenje za građenje. Prostorni plan do sada su donijele općine Doboj Istok, Gračanica, Živinica, Lukavac kao i grad Tuzla. U fazi izrade su prostorni planovi za općine Kladanj, Banović i Srebrnik, Gradačac, Kalesija, Čelić i Sapna, dok procedura oko izrade prostornog plana nije pokrenula općina Teočak. Današnjim usvajanjem izmjena zakona o prostornom uređenju i građenju produžen je rok općinama za donošenje prostornih planova do 31. decembra tekuće godine. Ja se nadam da uz angažman i ministarstva i općina i nosioca izrade prostornog plana u tekućoj godini mogu i ove općine donijeti svoje prostorne planove. Po skraćenom postupku danas su usvojene izmjene zakona o novčanim podrškama poljoprivrednicima u ruralnom razvoju Tuzlanskog kantona. Izmjene se odnose na dio teksta koji precizira koeficijent izdvajanja sredstava iz budžeta za ovu namjenu. Inače, u stavu 2 ovog zakona stoji da su izdvajanja za finansiranje privrede u ruralnim dijelovima Tuzlanskog kantona 3,5% poreskih prihoda. Dio teksta će se odnositi na prefiks do 3,5% izdvajanja poreskih sredstava za ovu namjenu. U suštini ništa se dakle nije promijenilo, izuzev što smo ovu zakonsku, znači začkoljicu, sa ovom sitnom izmjenom u stvari stavili i omogućili vladi da radi zakonito. Ja ću podsjetiti, dakle, što se tiče poticaja, oni će biti na nivou, dakle, 2015. godine. Dževad Hadžić, poslanik SDP-a u Skupštini Tuzlanskog kantona, smatra da ovaj zakon ne treba razmatrati po hitnoj proceduri, te da predstavnici vlade Tuzlanskog kantona trebaju sjesti sa svim privrednicima i razgovarati sa njima. Imam utisak da vlada ovo pokušava da riješi na način da ne uključi te socijalne partnere ili te partnere koje bi trebala da uključu raspravu i da ih dovede pred svršen čin sutra kod usvajanja budžeta da kaže prihvati ili ne prihvati onoliko sumu koja bude predviđena u budžetu. Tokom sjednice i rasprave o koeficijentu izdvajanja za poljoprivrednike u Tuzlanskom kantonu istaknuto je da su poljoprivrednici bili i ostali briga vlade Tuzlanskog kantona, te da poticaj neće biti dovedeni u pitanje. U Općinskom sudu Tuzla je održan glavni pretres u slučaju Bahir Imamović, koji se sumnjiči da je kao pomoćnik ministra industrije, energetike i rudarstva u vladi Tuzlanskog kantona počinio krivično djelo primanje dara ili drugih oblika koristi. Saslušana su tri svjedoka. Zlatan Velagić, zamjenik generalnog direktora firme Tuzla Kvarci, svjedok optužbe u slučaju protiv Bahrije Imamovića, koji se sumnjiči za krivično djelo primanje dara ili drugih oblika koristi, danas je pred Općinskim sudom u Tuzli iznio okolnosti pod kojim je Imamović od njega tražio da mu da 30.000 konvertibilnih maraka kako bi firma Tuzla Kvarc dobila koncesije za eksploataciju kvarcnog pijeska na lokalitetima Bukinje, Kužići i Moluška rijeka. Prema navodima Velagića, Imamović je već 2012. godine počeo sa koruptivnim radnjama. Njegov zahtjev je bio da stipendira njegovog sina. Ja sam tada čisto i na doznalosti pitao koji je to iznos novca, šta je to, opredijelio se za iznos negdje do 1.000 maraka, da sam ja tada praktično to odbio, rekao da tu mi nema mogućnosti, ti imamo načina i da bi to bilo previše. Prema riječima Velagića, Imamović je 2013. godine tražio da mu se prepiše dio vlasništva u Tuzla Kvarcu, a sve kako bi ubrzao proces dobijanja koncesija. Kada mu ni to nije uspjelo, navodi Velagić, Imamović je nastojao na sve moguće načine usporiti proces i iznuditi već tada poznatu sumu novca od 30.000 konvertibilnih maraka. Imamović je najprije tražio da mu se da prva rata u iznosu od 10.000 konvertibilnih maraka za dobijanje koncesije za eksploatacionu polje Bukinje. Ukoliko budem platio korupcionu cijenu koju on postavio, znači on će onda zauzeti se da završi kompletan dio posla kad pitanju dozvola za sva tri eksploataciona polja. Nakon ovoga, Velagić donosi odluku da Imamovića prijavi organima gonjenja. Cio slučaj prijavio je najprije Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, a potom Državnoj agenciji za istrage i zaštitu i Regionalni ured Tuzla. Potom će, kako Velagić navodi, uslijediti niz sastanaka koji su se odnosili na snimanje telefonskih razgovora njega i Imamovića, a u konačnici i dogovaranje sastanka na kojim će biti preuzet obilježeni novac. Ja sam mu predao novac, on je htio odmah da taj novac stavi u svoj džep,
ja sam opet, pošto sam već ranije imao takva upustva od istražitelja SIPE, znači predložio sam mu da ipak prebroji i možda sam mu dao više, znači pokušao sam malo da fleksibiliziram tu napetu situaciju. On se nasmio, dobro kaže, prebrojio, ne prebrojio praktično novac u svojim rukama i stavio je fino u džep i izašao iz auta i nakon toga je u akciji istražitelja SIPE došlo do hapšenja. Tokom današnjeg ročišta saslušani su i svjedoci Mirsada Umihanić i Nihad Sinanović, a suđenje će se nastaviti izvođenjem dodatnih dokaza i saslušanjima svjedoka. Više vijesti pročitajte na portalu rtvslon.ba gdje možete pogledati i snimak emisije. Za teme i sugestije kontaktirajte nas putem e-maila redakcija@rtvslon.ba. Posjetite i teletekst televizije Slon Ekstra, našu službenu Facebook stranicu RTV Slon crtica Tuzla, naš Twitter kao i YouTube kanal. Cijenjeni gledatelji, pratili ste vikend izdanje informativne emisije Crno i Bijelo. Hvala na pažnji i ostanite i dalje uz naš program.